Ja sam je Pedar Pavić, direktor sam fudbalske sportske škole Gugomara. Ja sam uopće želio da iznesem svoj problem, jer sam vidio da nažalost neće imati puno efekta ovi naši jauci i problemi s kojima se susrećam. Dakle, ponukam prijatelj sastanicima ovdje u Skenderiji koji su bili na istu temu. Prošle godine sam dobio priliku da sretne ljude koji su želi da pomognu Gugomar u toj želji. Pitali su me šta da, na koji način ti možemo pomoći. Onda sam se ja sjetio mogućnosti Skenderije i djece i rekao sam da mi je potrebno jedno igralište sa plastičnom travom koje košta 50.000 eura. Sa namjerom i željom da to igralište ne koristi samo Gugomara, nego svi oni koji igraju fudbal i naravno rekreativci. Igralište je došlo u oktobru prošle godine, sa bivšim direktorom je bilo dogovoreno da to igralište i protivvrijednost tog igrališta Gugomara sljedećih 10 godina ne plaća termine, jer će igralište postati vlasništvo sportskog centra Skenderija. Ono će se moći iznajmljivati komercijalno, moći će i druge škole, ali Gugomara za sljedećih 10 godina bi trebala da riješi problem igrališta. Igralište je došlo, montirano u oktobru mjesecu, da bi prije 7 dana ja dobio obavijest da neću moći trenirati u ovoj instituciji jer nisam plaćao račune po komercijalnoj cijeni. Ja ne znam da li je to bilo namjerno ili je to slučajno bila greška ljudi koji vode ili bivšeg direktora. Ovdje želio da zamolim ljude iz Skenderije da ispoštuju dogovor koji je imala Gugomara sa Skenderijom i da Gugomari omogući da u sljedećih 10 godina trenira, a da Skenderija to igralište koristi i da daje na korištenje svim ostalim koje je potrebno ili da ga komercijalno izlaže, to nije moj problem. Hvala lijepo.